Nakon što je radio na projektu Žiga zvijeri, doživio obraćenje pa sada upozorava svijet. Jedan od znanstvenika koji je odgovoran za razvoj mikročipova od početaka je dr. Carl Sanders, inženjer elektronike od 1968. Studija istraživanja je tada koštala 1.500.000 dolara. On je okupio 100 najkvalitetnijih znanstvenika iz cijeloga svijeta. Cilj studije je bio otkriti koje je to najprikladnije mjesto u ljudskom tijelu na kojem bi mikročip mogao biti postavljen obzirom na temperaturu tijela. Rezultat istraživanja: desna ruka i čelo. Dr. Sanders tada je bio ateist, te nije znao da je njegovo otkriće upravo ono što je prije 2000 godina napisao apostol Ivan u Otkrivenju. Nakon što je otkrio da mikročip funkcionira ko se stavlja na čelo ili u desnu ruku, znanstvenik je pročitao knjigu Otkrivenja, te je bio šokiran kad je sam uvidio koliko se savršeno poklapa znanost s Ivanovim proroštvom o žigu zvijeri. Tada je počeo plakati jer je shvatio što je napravio i koje istraživanje je proveo, na čijoj strani je radio. Doživio obraćenje te je započeo službu propovijedanja Božje riječi upravo o žigu zvijeri. On upozorava da je mikročip pečat Satone, te tko ga prihvati postaje njegov rob u vječnosti. On je zajedno sa svom suprugom posvetio život upozoravanju kršćana na primanje žiga koji vodi do propasti. A Otkrivenju uistinu tako i pišu u Bibliji. Za njima eto i trećeg anđela koji vikaše za glasa: tko god se klanja zvijeri, kipu, te primi žig na čelo ili ruku, piti će vino gnjeva Božjega, natočeno već u čaši srdžbe njegove, bit će udarena muke u ognju i sumporu, na oči gled jagancu. Ni danju ni noću nemaju počinka oni koji se klanjaju zvijeri kipu. Tko god primi žig s njezinim imenom. U tome je postojano svetih, onih što čuvaju zapovjedi Božje i vjeru Isusovu.